reći nešto o njemu. Danas ću govoriti o Božjoj vrsti mudrosti. Božja vrsta mudrosti. Možemo zajedno otvoriti izreke. Četvrto poglavlje. Prvi stih. Pa možemo ustati na čitanje Božje riječi. Kaže prvi stih. Slušajte, djeco, pouku očevu i pazite kako biste spoznali mudrost. Jer dobar vam nauk dajem, ne prezrite moga naputka. I ja sam bio sin u svoga oca i nježan jedinac u svoje matere. I mene je on učio i govorio mi. Zadrži moje riječi u svojem srcu, poštuj moje zapovjedi i živjet ćeš. Steci mudrost, steci razbor, ne smeći ih sa uma, ni odstupi od riječi mojih usta. Ne ostavlja je i čuvat ćete. Ljubi je i obranit ćete. Početak je mudrosti, steci sebi mudrost i svim svojim imanje steci razboritost. Veliča je i uzvisit će ti. Donjet će ti čas kad ti prgrliš. Stavit će ti ljupki vijenac na glavu i obdarit će te krasnom krunom. Amen. Amen. Oče, hvala ti na tvoje riječi, hvala ti na tvoje milosti. Hvala da nas ti učiš kroz svoju riječ. Hvala ti da nas tvoje pomazanje uči o svemu, da nas tvoj Duh Sveti uči kroz tvoju riječ. I stvarno tražimo tvoju milost da nas tvoja riječ večeras odgaja, da nas tvoja riječ mijenja, da nas tvoja riječ transformira, da tvoja riječ donese u nama promjenu, posvećenje, da tvoja riječ nas učini svetim, pravednim i pobožnima još više u našim životima. Neka stvarno tvoja riječ promijeni i neka tvoja riječ bude na izgradnju svakog slušaoca. Molimo te, Oče, stvarno da bude na izgradnju svake osobe i neka bude na izgradnju tvoga kraljestva, Gospodine. Stvarno da steknemo mudrost kroz tvoju riječ. U Isusovo ime. Amen. Amen. Možete sjesti. Kaže na početku, slušajte djeca. Mi smo svi Božja djeca. I Bog nam kaže slušajte. Prije svega slušamo što? Njegovu riječ. Jer kroz njegovu riječ dolazi mudrost. I zato kaže steci mudrost. Da bi stekli mudrost, mi trebamo što? Biti izloženi Božjoj riječi. Jer kroz Božju riječ dolazi mudrost. I kasnije ćemo vidjeti da postoji Božja vrsta mudrosti i što ona radi. I postoji svjetska, đavolska, ljudska mudrost. To su dvije različite mudrosti. Možeš imati ljudsku mudrost i donositi možda za biznis neke dobre odluke po toj mudrosti, ali to je potpuno drugačija mudrost od božanske mudrosti. I božanska mudrost ne dolazi nikako drugačije nego od Boga po Božjoj milosti kroz njegovu riječ, kroz spoznaju njega, kroz spoznaju njegove riječi, kroz milost. I zato kaže steci mudrost. Možeš reći nekom pored sebe steci mudrost. Steci razbor. I ne smeći ih s uma. I ne odstupaju riječi usta mojih. Amen. Znači steci mudrost i ne odstupi od riječi mojih. Znači možeš steci mudrost, ali možeš izgubiti mudrost. Ako se odvojiš od njegove riječi. Ako se odvojiš od njegove i vidjet ćete koliko je povezana mudrost sa njegovom riječi. Kaže, ne ostavljaj. Znači, prvo kaže steci, onda drugo kaže ne ostavljaj mudrost. Možeš ju steci i onda ostaviti mudrost. Nemoj ostaviti mudrost. I kaže da će te čuvati. Znači, ako je ne ostavljaš mudrost, ona će te čuvati. Ona će te čuvati. Kako će te čuvati? Tako da ćeš donositi odluke koje su u skladu sa Božjim planom ili Božjom svrhom. Hodat ćeš po njegovim stazama i on će te čuvati mudrost. Jer najčešće sami sebi donesemo
neke loše stvari zbog nekih naših loših odluka koje smo donijeli u našem životu. Pa samo kroz dan, kolike odluke mi donosimo kroz dan? I ako imamo mudrost, onda donosimo Bogu ugodne odluke. Odluke koje su u skladu sa Bogom, sa njegovim putem, sa njegovom riječju. Koliko put se ja nađem kroz dan da donosim neke totalne glupe odluke. Ali to su možda sitne one odluke, ali to nisu u skladu sa Božjim planom, sa Božjim karakterom. Možda neke banale, trebaš pomoći nekome, ono doneseš odluku da ne budeš pomogao. Znači, mudrost je usko povezana sa odlukama koje mi donosimo. Ili si lud, ili si mudar. Ili donosiš lude odluke, ili donosiš mudre odluke. U nekom si društvu i znaš da trebaš umjerno popiti i onda ludu odluku doneseš. Ma još budem jednu više ili dve više. Ne da Bože, što kaže u Efežanima? Ne opijete se vinom jer u tome leži propust. Nego te ispunjavajte Duhom Svetim. A što kaže prije toga? Ne budi lud nego mudar. Ne budi lud nego mudar. Imate priču o mudrim i ludim djevicama, je tako? Zbog čega su ove bile mudre? Zato su dobro donesle dobru odluku da bude imali puno ulja u svojim svjetljikama. I da će dočekati spremne. Znači, donijeli su dobru odluku. I ti donosiš odluku. Ili budeš ispunjavao Duhom Svetim i bio mudar, ili budeš išao ludom stazom. U Efežanima ta luda staza je opijanje vinom. Znači, steci mudrost, ne ostavljaju i čuvat će te. Sad slušaj dobro, ljubi mudrost. Ljubi mudrost. Da li ljubiš mudrost? Ljubi mudrost. Kako ljubiš mudrost? Tako da tražiš od Boga mudrost. Cijeniš mudrost. Poštuješ mudrost. Tražiš mudrost u Božoj riječi. Razmišljaš da li si mudar u životu. Da li donosiš mudre odluke. Steci mudrost. Još jedan put. Ne ostavljaj mudrost i ljubi mudrost. I kaže, obranit će te ako ljubiš mudrost. Ona će te obraniti. I kaže dalje, početak je mudrosti. Steci sebi mudrost i svim svojim imanjem steci razboritost. Znači, svim svojim imanjem. Zbog čega? Zbog toga jer je mudrost vrijednija od blaga. I to ćemo kasnije vidjeti u stihovima. Ako imaš mudrost, možeš izgubiti blago. Ali mudrost je vrijednija od blaga. Jer ako si mudar, opet možeš steći to blago. Zato nam je potrebna ta božanska vrsta mudrosti. Budimo ponizni, jer Bog poniznima daje milost. A po milosti primamo njegovu mudrost. Veliče je i uzvisit ćete. Veliče je mudrost. Ne ostavljaj, ljubi, steci, ponavljam. Veliče, uzvisit će te, donijet će ti čast kad ju pregrliš. Kad ju prihvatiš, pregrliš, ok, idem težiti za više mudrosti. Želim više mudrosti u svom životu. I sad slušaj, stavit će ti ljubki vijenac na glavu i obdarit će te krasnom krunom. O čemu tu govori? O Božjim nagradama. Vijenac i kruna su Božje nagrade. Božje nagrade koje možemo primiti već ovdje, krune i vijenac, ali isto tako govori o nagradama, nebeskim nagradama. Znači, kad ju veličamo, kad ju ne ostavljamo, kad ju steknemo, kad ju ljubimo, stavit će ti ljubki vijenac na glavu i obdarit će te krasnom krunom. Predivno. Daje nam odmah i motivaciju zbog čega. Želimo hodati Božji put, želimo biti poslušni Bogu, zato jer ga ljubimo, jer ga volimo. I želimo imati te nagrade, želimo ju pregrliti. Jer će nam donijeti i radost, donijet će nam i plodove našeg truda i rada za Gospodina. Možeš raditi za Gospodina mudro i donositi više plodova, ili raditi za Gospodina nemudro.
Ja često kad sam bio mladi kršćanin sam puno radio za Gospodina, ali često sam radio ludo za Gospodina. Ali on vidi naše srce i on je strpljiv sa nama. I u tome svemu mi rastemo u mudrosti. Ne možeš sad ono odjedanput primiti svu božansku mudrost, nego rastemo u toj mudrosti. I svako od vas kogod je dulje u Gospodinu znate da imate više mudrosti. Jer je ta mudrost došla kroz njegovu riječ, kroz njegov odgoj. On te odgaja da budeš mudriji, da donosiš te ispravne odluke. Odluke koje mogu promijeniti nekome život. Vidiš da je mudro može u nekom društvu svjedočiti i govoriti evanđelje. I to je onaj pravi trenutak. I onda govoriš, jer si donio mudru odluku, govoriš to evanđelje, neko se spasi. Ali postoji situacija kad možda nije mudro reći, nego možda svojim djelima pokazati, svojom ljubavlju pokazati prvo. Molitvom možda početi. Tako da tražimo tu mudrost, da možemo donositi dobre odluke. Jer imate nekoga u svijetu, uzmimo primjer, na nekoj poziciji i donosi mudre odluke za firmu. I onda je dobar šef, jer donosi često šefovi ne rade puno. CEO ne radi puno, ali što on radi? On promišlja da donese dobru odluku za što? Za firmu, za kompaniju. I onda imate sad, isto tako, ne znam, u IT industriji imate ljude koji su imali nevjerojatnu ideju i sa tom idejom ono ostvarili nevjerojatne uspjehe i ostvarili veliku firmu. Imali su ideju, odlični su bili u svom poslu, odlični programeri. I onda oni odstupe od pozicije CEO i postave nekoga, ne sam pogasi, to je moj. To nije bilo mudro ostaviti ovaj, kak se zove, zvuk. I onda postave nekoga koji je bolji u donošenju odluke. A oni se posvete dalje programiranju, novim idejama, novim vizijama. Ali dostave nekoga ko je mudar. Ja govorim to u svijetu. Imate u sportu. Imate nogometaše koji donose jako dobre odluke. Znamo ga iz naše zemlje, Modrić, po tome poznati. Donosi dobre odluke u pravom trenutku. I to mijenja situaciju na terenu. Dobre odluke mijenjaju situaciju u nekoj firmi. Ali isto tako, dobre odluke u našem životu koje su u skladu sa Bogom mijenjaju naše živote, mijenjaju tuđe živote, mijenjaju živote naše obitelji. Nekad je mudrost da zašutiš. Neka svađa je u obitelji i onda svi bi sve izbacili argumente. Nekad je mudro da otiđeš i prošetaš se i ohladiš se dok se emocije ne smire. Ja na početku sve sam moral odmah ženi reći i dokazati i ako treba pismo sam zvalila ono. Došla s posla i to ja se odmah njoj ono propovjeram. Nikad nije to dobro završilo kad je sve ona to znala. Sad ti natočim čašu vina, gemišće natočim. To je mudro, onda se smira, onda možemo se svemu raspravljati. Tražite mudrost. Jer će vas ona čuvati od loših odluka, od loših stvari u vašem životu. Koliko puta nisam bio mudar. Kaže da mudrac susteže svoj jezik. Je tako pismo nas uči. Mudrac susteže svoj jezik. Mudar vlada sobom. Onaj koji je mudar. A luđak ono sve veli, što mu je na umu, to mu je na drumu. Pa veli ono iskreni. Pa ok, trebaš biti iskreni, ali treba znati reći u koje vrijeme, na koji način i kome možeš reći neke stvari. Ja često fulam vrijeme, ono sve dobro hoću reći, ali krivo vrijeme. I na krivi način to fulam. Da li u blagosti nekome kažeš? Znate koliko blaga riječ može donijeti lakše istinu u ljudske živote. Blaga riječ. U blagosti. Neko napada žest, a ti stalno u blagosti.
I ona ne može ostati hlada, njegovo srce mora se omekšati. Ali postoji vrijeme ukora, strogoće, svega toga imamo u pismu. Ali što izabrati? Imate u pismu, kad vidiš kad brat griješi, kaže, u jednom stihu kaže opomeni ga, u drugom stihu kaže moli za njega, u trećem stihu kaže stroga ga opomeni, u četvrtom stihu kaže opomeni ga blagošću, a petom stihu pusti Bogu. E sad, kaj je od toga istina? Sve to Božja riječ. E, tu ti treba mudrost i Božje vodstvo da znaš izabrati u koje vrijeme što trebaš reći. Ali ta mudrost se stiče. Zato kaže steci je. Slušamo, steci mudrost. I to je proces. Proces koji Bog u nama čini da budemo mudri. Zato jer mudrost dolazi od njega. Mudrost dolazi od njega. Idemo dalje. Izreke 3.13. Ovo su meni jedni od najdražih stihova u Svetom pismu. Imam jako puno. Puno su mi dragi. Što više čitam, toliko mi je sve više drugi dragi. I vjerojatno da 100 godina još živim, bili bi mi svi dragi. Jako. Jer otkrivaš, da mi ne govorim da, govorim dragi, da neke stihove ono odbacujem. Ne govorim o tome. Ne govorim da neki stihovi su mi otkriveni više i dublje su u meni učinile promjenu. Jednostavno ono, čitaš i skoči u ti. I to je ta rema koju Bog daje, otkrivenje koje ti Bog daje. Svako Božje pismo je od Boga nadahnuto i korisno za popravljanje, za odgoj i svako je bitno. Znači svako, od početka do kraja. Ali neki stihovi su u našem životu donesli već promjenu i mi smo ih proživjeli. I ja znam neke starije pastore, baš jedan dragi meni pastor, propovjednik, njegove propovjede, on je uzeo jedan stih i onda je sva svoje svjedočanstvo na temelju tog stiha. Znači proživio, znači živa riječ je bila u njegovom životu i to se ostvarilo. Ne znam, vjeruj i onda sve gdje je vjerom nešto osvojio. Ili poniznost i onda pričao da je nije bil ponizan, da ga Bog ponizio. Ili jedan zanimljiv način propovjedan kroz svjedočanstvo onoga što je proživio kroz Božju riječ. Jer Božja riječ je živa. Mi naravno trebamo, ako smo mudri, trebamo Božju riječ čitati uvijek u kontekstu onog vremena i kome je pisana. Ali isto tako onda sljedeći korak, što ona nama govori danas. Što meni govori danas. Na koji način mi Bog komunicira kroz određeni stih i što mi daje kroz taj stih. Tako da idemo na 13 stih. Kaže, blago čovjeku koji je stekao mudrost i čovjeku koji je zadobio razboritost. Znači, blago čovjeku koji je stekao mudrost. Znači, blagoslovljen je onaj koji je stekao mudrost i zadobio razboritost. Jer bolje steći nju nego steći srebro. I veći je dobitak ona od zlata. I sad stavite mudrost i stavite srebro i zlato na vagu. I stavite mudrost, ne može se mjeriti blago i srebro sa mudrošću. Či bolje nju steći. Zato smo rekli na pačku, steci mudrost. Jedan drugom je tako. Nek nam to stane, steci mudrost, steci mudrost. Kaže, skupocjenija je od bisera i što god od tvojih dragocija. Ne samo od srebra, ne samo od zlata, nego kaže i bisera i koje god dragocijenosti. Koju dragocijenost imaš, mudrost je vrijednija od toga. Kaže, sa njome se porediti ne mogu. Ni zlato, ni biserje, ni srebro, ni bilo koja dragocjenost koju imaš, ne može se usporediti. Nema usporedbe sa mudrošću. I sad slušajte, duh joj je život u desnoj ruci, a u lijevoj bogatstvo i čast. Znači, u desnoj ruci je što? Život, a u lijevoj bogatstvo i čast. Zato je bolje imati mudrost.
nego bogatstvo. Zlato ti neko može ukrasti, tako. Biser je isto tako. Dragocjenost, auto isto tako. Ali mudrost ko ti može ukrasti? Ha, ne može. Njezini su putovi miline. I sve su njene staze pune spokoja ili mira ili šaloma. Putovi miline. Putovi mudrosti su putovi miline. Šaloma. Staze pune spokoja mira. Želiš li imati mir u svojoj šalomu, u svojoj obitelji? Budi mudar. Kako se odnosiš prema ženi ili žena prema mužu? Kako se odnosiš prema djeci? Kako se odnosiš prema onome što ti je Bog podario da upravljaš? Da li je to kuća, da li je to novac? Kako upravljaš sa vremenom? Kako upravljaš sa energijom? Kako upravljaš sa novcem? Jer za dobro upravljanje potreba je za čim? Za mudrosti. Mudrost. Zato Efeža kaže, ne budi lud, nego budi mudar. Iskorišćuj svoje vrijeme. Iskorišćuj svoje vrijeme. Koliko ja tu trebam naučiti mudrosti. Kako meni zna bježati ono vrijeme na neke gluposti. Samo ono otide. I onda na kraju dana, onda je panika, onda brzo ili čita, sad moli neke napraviti jer me panika lovi. Ili nekad ono propustiš dan, ono otide u ludosti, nisi ono puno toga napravio za Boga, nisi bio efikasan. I onda još imaš ono sad vremena, ali onda si razočaran na sam sebe, da cijeli taj dan onda još ti pustim ono i neku seriju ili ne znam kaj je ono. Jer sad je sve onak gotovo. Do kraja. A možda sam sad iskoristio sad vremena ono. Ali te ono prevari sad već kad sam zezal cijeli dan. Ono, mislim da sad je vrijeme spasenja. Znači ne možeš prošlost vratiti, ne možeš budućnost živjeti, možeš živjeti sadašnjost. I to je mudrost. Ok, prokockao si dan, imaš pol sata, možeš u tih pol sata više napraviti nego kroz ovaj dan. Možeš se pomiriti, možeš nekoga nazvati, možeš moliti, možeš slaviti, možeš čitati ili bilo što drugo. A ne onda ja nikom, ovaj dan sam upropastio. Pa nisam ga, još imam ga. Još ima dva sata do dana, do spavanja. Mogu ga i produžiti. Ja često ne vrem zaspati. I onda kad ne vrem zaspati, što imaš drugo? Moliti. I onda provediš lepo vrijeme sa njim. I onda prvo si srdi da ne vrem zaspati. I onda zahvaljuješ Bogu jer ne vrem zaspati, jer si sad moliš. Dakle, sam znao nekad važna služba, negdje propovijedam ono... Hoću sam spavati da budem odmoran i naravno ne bi spavati. I onda moliš i ujutro ono, prisutnost, silu Božju osjećaš, pomazanje Božjeg duha i da si ispunjen duhom i onda doneseš ono što trebaš donijeti ljudima. Tako da budimo mudri, iskorišćujemo svoje vrijeme. Jer su dani zli. Kaže, sve su njene staze pune spoka. I sad slušaj da životno je drvo onima koji se nje drže. I sretan je onaj koji je zadrži. Životno drvo. Onima koji se nje drže. Či možeš imati, ali možeš i pustiti. I sretan je onaj koji je zadrži. Vidimo opasnost da možemo izgubiti mudrost. I jedan dan možemo biti jako mudri, a drugi dan jako nemudri. Zato smo joj negdje malo zagubili za taj dan. I sad slušajte, Jahve mudrošću utemeljio zemlju. Znamo da je stvorio riječju. I rekao, ali što je u temelj prije nego ta bila riječ? Mudrost. Sofija. Umom je utvrdio nebesa, njegovim se znanjem otvorili bezani i oblaci osuli rosom. I sad, sine moj, ne gubi to iz očiju, sačuvaj razbor i oprez i bit će život tvojoj duši i urez vratu tvome. Bez straha ćeš tada kročiti svojim putem i noga ti se neće spoticat. Kad legneš, nećeš se plašiti, a kad zaspiš, slatko će snivati, kad imaš mudrost. Ne boj se nenadati strahote,
ni nagle propasti kad te stigne. Jer će ti Jahve biti uzdanje i čuvat će nogu tvoju od zamke, ako ćeš imati mudrost. Ne uskrati dobročinstva potrebitima kad god to možeš učiniti. Amen. To je sve mudrost. Mudrost. Idemo vidjeti jednu molitvu jednog izraelskog vođe. Vjerojatno većina znate na koju vođu idemo. Na kralja, drugog izraelskog kralja. Druga knjiga ljetopisa. Prvo poglavlje 7. Znači druga knjiga ljetopisa oprati otvaranjem svog svetog pisma. 1:7. Iste noći Bog ukaza Salomonu, iste se noći Bog ukaza Salomonu i reče mu: tražiš što da ti dadnem. Ajmo zastati na ovdje. Zamisli sad Bog ti dolazi i postaviti pitanje. U noći. Ukazati se. Imaš ukazanje Bože. Što hoćeš da ti dadnem? Salomo odgovori: veoma si naklon bio mome ocu Davidu. Znači prvo što je zahvalio se. I zakraljio si mene na njegovom mjestu. Bože Jahve, nek se ispuni sada obećanje što si ga dao mome ocu Davidu. Jer si me zakraljio na narodom kojeg ima mnogo kao zemaljske prašine. Daj mi sad mudrost i znanje da uzmognem upravljati ovim narodom. Što je tražio? Bog ti dođe i kaže: što god, sad. Što god. Što god. A on kaže: daj mi mudrost i znanje da mognem upravljati svojim narodom. Možda nemaš narod kojim bi trebao upravljati. Možda nisi ni otac u obitelji kojim trebaš upravljati. Možda si samac. Ali ti isto tako trebaš upravljati. Kao mi svi ostali. I svi mi trebamo prvo upravljati sami sobom. Svojim vremenom, svojim mislima, svojim novcem, svojim imovinom, svojim vremenom i svojom snagom. Na što trošimo? Kako upravljamo svojim životom? Za to nam je potrebna mudrost. Da dobro upravljamo. Da živimo pobožno. Ako želiš živjeti pobožno, sveto i pravedno Bogu, ti trebaš znati upravljati sobom. A za to ti je potrebna mudrost. Za to ti je potrebna mudrost. Zato traži mudrost od Boga. Traži mudrost. Daj mi Bože mudrost. Daj da budem mudar. Daj da dobre odluke donosim. Ja često znam moliti tu molitu. Bože, daj mi mudrost da dobre odluke donosim za crkvu, da dobre odluke donosim za radionu, da dobre odluke donosim za svoju obitelj, da dobre odluke donosim za sebe. Jer nas koštaju krive odluke. Bog ispravi jer je dobar. Jer Bog sve izvodi na dobro onih koji ljubi. Ali to nas košta, zgubimo nešto. Ne uđemo u one stvari u potpunosti što bi mogli ući. Ne ostvarimo ono što smo mogli maksimalno ostvariti za njega. Onda mora on preračunavati. Znate, ima on plan za nas. I onda mi svojim ludim, glupim, nemudrim odlukama ono malo odlutamo, onda on je kao GPS preračunavan kad fulaš. On to me živcira kad čujem, ali od Boga mi je dobro. Kad on veli preračunavam, odlično. Hvala ti Bože, ja sam skrenuo krivo. Onda me živcira tam, taj glas. Kompjuterski. Preračunavam. A znaš da ideš dobro, ono, znaš, ali si skrenuo malo drugčim putem. Ali dobro je kad Bog preračunava. Me čuješ? Dobro je kad Bog preračunava. A zašto bi trebao preračunavati? Kad bi mogli mudrije živjeti i hodati po njegovim stazama. On je tražio mudrost. Da li ti tražiš mudrost za svoj život, za svoj dan? Da li počneš sa moliti: Bože, daj mi mudrosti?
daj mi sad mudrost i znanje da uzmognem upravljati ovim narodom. Jer tko će upravljati tolikim narodom? Kao što je tvoje. I slušajte Božju reakciju. Bog reče Salomonu, budući da ti je to u srcu. Aleluja. Bog gleda ono što je u srcu. Onu iskrenu molitvu. Onu molitvu koju niko ne vidi. Zašto ti moliš kad niko ne vidi? Što ti je u srcu? A nisi iskao ni bogatstva, ni blaga, ni slave, ni smrti neprijatelja, jer nisi tražio duga života, nego mudrost i znanje kako bi upravljao mojim narodom nad kojim te ja za kralji, dajem ti mudrost i znanje. Ali ti dajem i bogatstva, i blaga, i slave, kakav nije imao ni jedan kralj što biješe prije tebe i kakve neće imati ni oni koji dođu poslije tebe. Najbogatiji kralj. U njegovo vrijeme, u njegovom kraljestvu, Izraelskom kraljestvu, srebro se smatralo ono bezvrijedno, toliko bilo srebra i zlata. Ljudi su lazili iz drugih kraljestva, ne bili čuli mudrost od Salomona. Imao neke knjige koje isto on napisao u svetom pismu. Traži mudrost. Traži mudrost. I idemo sad vidjeti, znači, kako možemo prepoznati razliku između Božje vrste mudrosti i ljudske mudrosti. Pa možete otvoriti sa mnom Jakovljeva poslanica. Tri. 13. Znači, Jakovljeva poslanica 3.13. Tko je među vama mudar i pametan, neka dobrim življenjem pokaže dijela učinjena sa blagošću koja je vlastita mudrost. Znači, kako se očituje božanska mudrost u tvom životu, tako da imaš dobro življenje i dijela učinjena sa blagošću. Dobra dijela, dijela ljubavi, koja su učinjena sa blagošću. Znači, tvoje življenje i tvoja djela pokazuju da li imaš Božju vrstu mudrosti u svome životu. Ali on se obraća njima, kaže, tko je mudar i pametan, neka dobrim življenjem i dobrim djelima i djelima koje su učinjene blagošću pokaže da je mudar. Jer božanska mudrost ima svoje plodove, a to je dobar život, djela učinjena u ljubavi sa blagošću. Ali, sad kaže, ali, znači, ako li u svom srcu nosite gorku zavist, sebičnost, nemojte se ponositi i nemojte se lagati protiv istine. Znači, ako imaš zavist, sebičnost, kaže, gorku zavist i sebičnost, nemojte se ponositi i lagati jer nemate mudrost. Kaže, imaš mudrost, a imaš zavist. Nemaš mudrost. Kaže, ta mudrost dolazi od ozgo, već je ona zemaljska, ljudska, đavolska. I slušajte, jer gdje je zavist i sebičnost, ondje je javni nered i sva vrsta zla djela. Tamo gdje je zavist i sebičnost, tamo su sva ostala zla djela. Još jedan put, tamo gdje je zavist i sebičnost, tamo su sva ostala zla djela. To nije božanska vrsta mudrosti. A mudrost koja dolazi odozgo je prije svega, slušajte, čista, zatim mirotvorna. Znači, ako je tvoj život čist, ako su tvoje misli čiste, ako donosiš mir, blaga, ako si blag, dobrohodno, ako si dobar, znači činiš dobro djelo, puna milosrđa i dobrih plodova, postojana i iskrena. To su sve plodovi božanske mudrosti koje dolazi od ozgo, koja nije đavolska, koja nije ljudska, koja nije zemaljska. I kaže, u miru se sije plod, to je spravedno za one koje tvore mir. Amen. Znači, imamo Božju vrstu mudrosti, imamo ovu svjetsku mudrost. A nama treba Božja vrsta mudrosti, Božja vrsta znanja.
koja dolazi kroz otkrivenje, kroz njegovu milost, kroz njegovu riječ, kroz njegove objave, kroz njegovo djelovanje u našem životu, kroz njegov odgoj. Kroz njegov odgoj. Što ako nemamo mudrost, ako nedostaje mudrost? Imamo odgovor u toj poslanici, je tako? Do sad smo čuli da se izložimo riječi, ali ima još jedna stvar koju možeš činiti ako nemaš mudrost. Jakova poslanica 1:5. Jakovljeva poslanica 1:5. Ako kome od vas nedostaje mudrosti. Ako kome od vas nedostaje mudrosti. Meni nedostaje mudrosti. Neka išti od Boga. Kaže koji daje svima obilno i bez prigovora. I daće mu je. Znači, Bog daje obilno i bez prigovora. Ja dajem malo i sa prigovorom. Ali Bog daje obilno i bez prigovora. Ali ima jedan uvjet. Ali to je onaj božanski ali. Ima onaj ljudski ali. Bog ti kaže, odi u onaj grad propovijedati evanđelje, idem ali. Nema ali, nego ideš. Ali kad Bog stavi ali, to je onaj dobar ali. Ali koji ti daje veći uvid da primiš ono što Bog ima za tebe. I tu je taj ali. Neka iše sa vjerom bez ikakvog sumnjanja. Bez ikakvog sumnjanja. Jer one koji sumnja sličan je morskom valovu koji vjetar podiže i tamo amo goni. Takav čovjek neka ne misli da će što primiti od Gospodina, jer je čovjek sa razdijeljenom dušom i nestalom svojim putovima. Znači, Bog daje kako? Obilno i bez prigovora. Ali ima jedan uvjet. Koji uvjet? Da molimo sa vjerom. Da molimo sa vjerom. Znači, kada moliš, onda vjeruješ da to primaš. Što god moleći, pitate Gospodina, vjerujete da se to primili ili da primate i bit će vam, Marko, u evanđelju. Tako? Znači, već vjeruješ da primaš. Amen. Znači, ako nam nedostaje mudrosti, znamo da Bog daje obilno i bez prigovora mudrost. Kako Bog daje mudrost? Obilno i bez prigovora. Kako mi tražimo tu mudrost? Molitvom i sa vjerom. Sa vjerom. Amen. Sa vjerom. Vedrana, možeš doći lagano. Ajmo mi tražiti mudrost. Svako za sebe i za našu crkvu i za ljude koji vodi u crkve, za ljude koji vodi u našu državu. Njima treba isto jako puno mudrosti. Ne kažem da imaju, nemaju, ja trebam da im treba mudrosti. Mudrost. Steci mudrost. Ako je nemaš, moli, traži, u riječi, trebam tvoju mudrost. I prije molitve još želim jedan stih pročitati. O, haleluja. Možeš malo glasnije, slobodno. Izrake 9:10. Kaže, Gospodnji strah početak je mudrosti. Strah Božji ili strah upoštovanje je početak mudrosti. To je strah koji nas čuva da ne griješimo. To nije strah da bježiš od Boga. Imaš strah kad vidiš lava, onda bježiš od lava. Jer nekad ljudi zamijene strah Božji sa strahom od Boga, da bježe od Boga. To kao mladi kršćan, kad se sagriješi, onda je bilo strah doći na službu. Mislim da baš onda bježi. Da sam imao istinski strah Božji, onda bi bježio Bogu, jer što je strah opoštovanje? Da je Bog veći u tvojem životu od bilo koga drugoga. Znači, da je on veći od đavla, to je strah Božji. Da je on veći od grijeha, ali isto tako da je on veći od tebe. I da on zna bolje od tebe. I ako si sagriješio, da se pokaješ, ali da dođeš k njemu. Strah Božji isto tako, strah od posljedice grijeha. Jer što znamo, da grijeh nas odvaja od njegovog puta. Od njegovih staza.
To je strah Božji. I potreban je strah Božji. Dan često u crkvama ne čujemo o tom strahu Božjom, bar ne onom ispravnom. Ili imamo onaj legalistični strah Božji. Tako da već te odbacili Bog, ono, opće bolje kad nisi ni došao na službu. Mislim, neke propise sam tak čuo, ono. Onda je gotovo, bolje da idem doma. Ali to nije Božji strah. Božji strah da je on veći. Koga više poštuje? Znaš što je strah Božji isto tako? Imaš problem i onda dođeš u slavljenju Bogu i onda se podsjetiš da je Bog veći od tog problema. To je strah Božji. Strah Božji je kada si u kušnji da sagriješiš i podsjetiš se da Bog je veći od toga i da Božji put i Božja volja to nije. To je strah Božji. Strah Božji je početak mudrosti, a razboritost je spoznaja presvetoga. Po meni ti se umnožavaju dani i množe ti se godine života. Ako si mudar, sebi si mudar, budeš li posimljavač, sam ćeš to snositi. I znamo, kontra mudrosti je što? Ludost, je tako? I sad slušajte za ludost, koja kaže, gospođa ludost puna je strasti. Znači, ludost je puna strasti, puna požuda. Požuda očiju, požuda tijela, oholost. To je sve ludost. Grijeh je ludost. Prosta je i ne zna ništa. I sjedi na vratima svoje kuće, na stolici u gradskim visinama, te poziva one koji prolaze putem, koji ravno ide svojim stazama. Kaže, tko je neiskusan, neka se srati ovamo. I nerazumnom govori, kradena je voda slatka i ugodno je potajno jesti kruh. Znači, glumi mudrost. Ludost glumi mudrost. A ona ne zna da su sjene ondje, da u zvanici njezini počivaju u podzemlju. Zato ponovno što nam Efežanima kaže? Ne budi lud, nego budi mudra. Iskorišćuj svoje vrijeme. Iskorišćuj svoje vrijeme za Gospodina. Iskorišćuj svoje vrijeme za molitvu. Iskorišćuj svoje vrijeme da se izložiš Božoj riječi. Iskorišćuj svoje vrijeme da provodiš vrijeme sa Gospodinom, sa Bogom, sa svojim ocem. Iskorišćuj vrijeme. E me čuješ, iskorišćuj vrijeme. Jer su dani zli. Ispunjavaj se Duhom Svetim. Steci mudrost. Traži mudrost. U njegove riječi traži mudrost u molitvi. Kako moli? Moli sa vjerom. Možete ustati svi zajedno. Ajmo moliti za mudrost. Haleluja. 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 Evo, prije svega, preispitaj sebe gdje nisi mudar u svom životu. I onda ćemo se prvo ono pokajati za to i onda ćemo tražiti za mudrost. Oprosti Bože kada nismo mudri, kad ne hodamo tvojim stazama, ne slijedimo tvoju riječ, tvoju riječ koja daje mudrost. Tvoja riječ je svjetlika našim stazama. I oprosti kada tu svjetliku nismo koristili. I išli svojim stazama. I živjeli nemudro. Oprosti nam Bože. Kad nismo iskorišavali vrijeme. Kad smo govorili krive riječi u krivo vrijeme. Kad smo govorili dobre riječi u krivo vrijeme. Oprosti kad smo govorili dobre riječi u dobro vrijeme na krivi način. Oprosti za sve naše krive odluke, one male koje donosimo kroz dan i one velike koje smo donijeli u životu. Koji su nas krenuli sa tvog puta, ali hvala ti na tome da ti ispravljaš naše pute. To je tvoje obećanje. Da one koji misle na tebe, na svim svojim putevima, da ti ispravljaš njihove staze. I mi mislimo na tebe, mi tražimo tebe i znamo da ti ispravljaš naše staze. Hvala ti tome. Hvala ti na toj milosti. Želimo biti zreli, želimo imati mudrost da hodamo tvojim stazama, da iskorišćujemo vrijeme, da budemo plodonosni u našem životu za tebe, Gospodine. Da živimo sveto, pravedno i pobožno
Zato tražimo tvoju mudrost večeras. Tražimo mudrost sa vjerom, jer znamo da ti daješ obilno i bez prigovora. I mi primamo tu mudrost vjerom. Tražimo mudrost za donošenje odluka u našem životu, kako da koristimo naše dane, kako da koristimo ovaj tjedan, kako da iskorišćemo vrijeme. Tražimo mudrost da upravljamo onim što si ti dao nama, Gospodine. Tražimo mudrost da možemo upravljati obitelji, vremenom, financijama, snagom, bilo kojim resursom koji si nam ti dao, Oče. Tražimo tu mudrost, Gospodine, da mudro razmišljamo, da mudro govorimo, da mudro donosimo odluke, da se mudro ponašamo. Tražimo tvoju milost i vjerom to primamo, Oče. Vjerom primamo tu mudrost. Haleluja. Haleluja. Amen. Amen. Ja bih molio za tim.